Što više znanstvenici proučavaju ovaj novo otkriveni međuzvijezdani objekt, to postaje čudniji. Trenutno juri kroz naš sunčev sustav nevjerojatnom brzinom od oko 61 km na sat u odnosu na sunce, što ga čini najbržim objektom u našem susjedstvu. U ovom trenutku nalazi se na oko 2,56 astronomske jedinice od sunca, što znači da je već duboko unutar Jupiterove orbite. Objekt je na putu prema Perihelu, najbližoj točki suncu, koju će dosegnuti krajem listopada 2025. Iznenađujuće, znanstvenici su otkrili da je ovaj novi međuzvijezdani objekt došao iz zvijezda Strijelca, isti onaj dio neba odakle su ranije detektirani tajanstveni radiosignali. Jedan od najpoznatijih je WOW signal, snažan i neobjašnjen radioimpuls, prvi put zabilježen 1977. godine. Zanimljiva činjenica da 3I Atlas dolazi iz istog smjera privukla je ogromnu pažnju. Ali čekajte. Nedavno je objekt počeo pokazivati neobično ponašanje i čudna svojstva, što je navelo neke znanstvenike da ga shvate puno ozbiljnije. Rekli su da ga moramo pomno pratiti najmoćnijim teleskopima kada 3. listopada 2025. napravi bliski prolaz pored Marsa. Dopustite mi da vam sada ispričam o najnovijim otkrićima vezanim uz ovaj objekt. Otkrićima koja su otvorila pitanje: je li ovaj objekt doista prirodan? Brzi objekt veličine Manhattana juri prema našem sunčevom sustavu. Je li riječ o kometu, asteroidu ili nečem sasvim drugom? Neki astrofizičari vjeruju da postoji ozbiljna mogućnost da je ovo letjelica izvanzemaljskog podrijetla. Kada su znanstvenici nedavno upotrijebili vrlo veliki teleskop u Čileu kako bi proučili 3I Atlas, primijetili su nešto vrlo čudno u njegovom oblaku plina. Uobičajeno je da kozmičke stijene ili prašina, kad ih sunce zagrije, ispuštaju željezo i nikal zajedno. To je zato što su oba elementa nastala u zvijezdama i supernovama i gotovo su uvijek pomiješana u kozmičkom materijalu. Kad se prašina počne pretvarati u plin, u spektru bi se trebale vidjeti linije i željeza i nikla. Ali kod ovog neobičnog međuzvijezdanog objekta znanstvenici su jasno otkrili plin nikla, dok je željezo izostalo. To je iznimno neuobičajeno. Postavlja se pitanje: zašto se pojavljuje samo nikal? Može li nešto oslobađati nikal selektivno, dok željezo ostaje zaključano? To nije bila jedina neobičnost. Teleskop je također uočio cijanid u oblaku plina oko kometa. Cijanid nije rijedak u kometima, ali ono što je privuklo pozornost znanstvenika bio je obrazac. Kako se objekt približavao suncu, količina i nikla i cijanida naglo je porasla. Obično se kometi ponašaju predvidljivo. Led se zagrijava, sublimira, pretvara izravno iz krutog u plin i proizvodnja plinova postupno raste. Ali kod 3I Atlasa taj je porast bio previše nagao, mnogo brži nego što predviđa standardni model isparavanja leda. To znači da se događa nešto neobično. Objekt se ne ponaša kao tipičan komet koji jednostavno otpušta plinove dok se grije. Podaci upućuju na neki drugačiji mehanizam oslobađanja, nešto izvan uobičajene priče o ledu koji se topi na sunčevoj svjetlosti. Harvardski profesor Avi Loeb sugerira da neobični plinski potpis 3I Atlasa možda uopće nije prirodan. Mogao bi ukazivati na nešto napravljeno tehnologijom. Na primjer, ako bi neka vrsta letjelice ili stroja imala dijelove izgrađene uglavnom od nikla, ali ne i od željeza, tada bi pod utjecajem sunčeve topline mogao ispuštati samo nikal u svemir. To bi objasnilo zašto vidimo nikal, ali ne i željezo. On također ističe da se u suvremenom inženjerstvu često koriste posebni metalni premazi ili snažna ljepila. Pod ekstremnom toplinom sunca ti bi materijali mogli ispuštati nikal ili plinove cijanida na načine na koje to prirodni kometi nikada ne rade. Misteriju dodatno produbljuje činjenica da su znanstvenici također pronašli neobično veliku količinu ugljikova dioksida, CO2, koji dolazi iz objekta. Prema Loebu, taj višak CO2 mogao bi se uklopiti u ideju industrijskog ili inženjerskog podrijetla, jer ne odgovara tipičnom ponašanju običnih kometa. Ali to nije sve. Nedavno su znanstvenici primijetili znakove
da bi objekt mogao proizvoditi vlastitu svjetlost, nešto potpuno neočekivano za tijelo nalik kometu. Zašto onda neki tvrde da ovo nije samo izvanzemaljski brod, već i nuklearno napajan? Prvo treba reći, ako bi svjetlost koju promatramo bila samo odraz sunčeve svjetlosti, veličina objekta morala bi biti veća od Manhattana. Još jedna neobična stvar kod ovog objekta jest njegova iznimno precizna putanja kroz naš sunčev sustav. Riječ je o tako rijetkoj orbiti da se ističe kao vrlo neuobičajena u usporedbi s tipičnim svemirskim stijenama. Većina međuzvjezdanih objekata ulazi pod nasumičnim kutovima, ali ovaj je drukčiji. Njegova putanja gotovo savršeno leži u istoj ravnini ekliptike u kojoj kruže planeti. Takva usklađenost iznimno je rijetka. I ne samo to, ovaj kut zapravo omogućuje preletnu putanju koja ga približava višestrukim planetima, gotovo poput unaprijed planirane rute. To je vrlo slično načinu na koji smo dizajnirali trajektorije naših sondi Voyager, kako bi proletjele pored više planeta radi proučavanja. Najvažnija činjenica jest da tijekom cijelog svog putovanja ovaj objekt nikada neće doći blizu Zemlje. Zanimljivo je i to da će, kad dosegne svoju najbližu točku Suncu, Zemlja biti na suprotnoj strani, što nas drži daleko izvan njegove staze. Promatrajući to, neki znanstvenici sugeriraju da bismo trebali pomno pratiti njegovu putanju dok se približava Suncu. Mogao bi se ponašati na neočekivan način, primjerice promijeniti smjer ili trajektoriju, što bi moglo upućivati na neku neprirodnu tehnologiju koja upravlja objektom. Ova neobična i visoko precizna orbita otvara mogućnost da objekt nije običan komet, već nešto više nalik na svemirsku sondu tipa Voyager, namjerno dizajniranu da izgleda poput kometa i tako se stopi s kozmičkom pozadinom dok putuje svemirom. Također, objekt dolazi iz jednog od najmisterioznijih dijelova svemira, iz smjera odakle se desetljećima bilježe neobični radio signali. Promatrajući čudno ponašanje ovog tijela i njegovu nevjerojatno rijetku putanju, neki znanstvenici sugeriraju da bi, kada bi druga civilizacija htjela istražiti naš sunčev sustav, upravo ovo bio način na koji bi to učinila. Ušla bi tiho, skrivajući se iza izgleda prirodnog posjetitelja. Ova ideja povezuje se s hipotezom tamne šume. Ona tvrdi da bi napredne civilizacije, ako postoje, možda odlučile istraživati u tišini, skrivajući se iza prirodnih oblika poput kometa ili asteroida i pažljivo planirajući svoje pokrete kako bi izbjegle otkrivanje. Ne zato što su neprijateljski nastrojene, već zato što shvaćaju rizike otkrivanja u potencijalno opasnom svemiru. Znanstvenici planiraju pomno promatrati ovog novog međuzvjezdanog posjetitelja kada 3. listopada 2025. prođe vrlo blizu Marsa. NASA-ina sonda Mars Reconnaissance Orbiter, koja nosi moćnu kameru HiRISE, pokušat će snimiti objekt. Kamera može zabilježiti detalje veličine oko 30 km po pikselu, što nije dovoljno za male strukture, ali ipak može pružiti dragocjene informacije. To bi moglo pokazati proizvod ili objekt vlastitu svjetlost ili ne. Znanstvenici su uzbuđeni, jer bi ovo mogao biti prvi put da se jedan međuzvijezdani objekt snimi s drugog planeta. Druge letjelice, poput NASA-ine misije Psihe i ESA-ine sonde JUICE, možda će također doći dovoljno blizu krajem 2025. da ga promatraju. Ovo nije prvi put da se suočavamo s tajanstvenim posjetiteljem izvan našeg sunčevog sustava. Još 2017. godine otkriven je prvi poznati međuzvijezdani objekt, Oumuamua. U početku se činilo da je riječ samo o čudno izduženom asteroidu koji prolazi, no kasnija opažanja otkrila su neobična ponašanja, neobjašnjeno ubrzanje i odsutnost repa, što se nije uklapalo ni u komete, ni u asteroide. Unatoč tim neobičnim znakovima, većina znanstvene zajednice odbacila je ideju da bi mogao biti nešto neprirodno, pretpostavivši da mora biti prirodan objekt. Do trenutka kada su neki znanstvenici, uključujući Avi Loeba, počeli javno postavljati pitanje je li možda umjetan ili barem neuobičajen, već je bilo prekasno. Oumuamua je projurio pored Zemlje i bio već na izlazu iz sunčevog sustava. Taj trenutak bio je, na mnogo načina, propuštena prilika.
Sada, s 3i Atlasom, imamo drugu šansu. Ovaj objekt pokazuje svoj vlastiti skup neobjašnjivih ponašanja, a ovaj put znamo da ga ne smijemo ignorirati. Prirodan ili ne, naučili smo iz prošlosti da ovakvi čudni, međuzvijezdani posjetitelji zaslužuju mnogo veću pažnju. Ne želimo ponovno gledati unatrag i shvatiti da smo pustili nešto izvanredno da nam promakne, samo zato što nismo bili spremni postaviti prava pitanja.